u subotu. U mjestu Potočari, pored Odžaka, na prelijepom privatnom imanju živi Anto Božić. Još prije rata odlazi u Švicarsku i tamo gradi svoju karijeru. Zašto se odlučio na povratak i šta ga je na to ponukalo? U Odžaku od ove godine organizuju ljetne koncerte i nadaju se da će to preći u tradiciju. Gledajte Mjesto povratka, moja povratnička priča.